الرحيم. Reci ovim nogama da prestanu drhtati. Reci ovim rukama da se prestanu tresti. Reci ovom srcu da ne treperi. Ovoj knedli u grlu da ne puca i da ne liju suzen iz oluke očiju. Reci ovom nesmirenom srcu da je Fatima tu, da nije umrla. O prikazu Božiji, o uspomeno poslanikova, kako je teško živjeti bez tebe i kako je teško ostati bez tebe. Ova smrt nije tvoja smrt, već smrt svijeta. Život bez tebe nije život. Ova smrt je posljednja tačka u knjizi svijeta. Kojim srcem te zemlja uzima u svoje krilo, a da se pritom ne raspada? Kojim okom nebo gleda u tvoj odlazak, a da se pritom u paramparčad ne pretvara? Da nije Boga, šta bih ja uradio sa ovom velikom tragedijom? Svi smo Allahovi i njemu se vraćamo. Fatima duša, miljenica Allahova, biseru poslanikov, kako su velike smutnje ovoga svijeta i kako su velika iskušenja milostivog gospodara. Bog zna da je nakon poslanikovog preseljenja moje srce samo uz tebe osjećalo toplinu i smiraj. U toj tragediji poslije poslanikovog preseljenja, kada su svi, osim nekolicine vjernih sljedbenika, vratili se starim stopama, bistro vrelo čistog islama je izviralo iz tvoje kuće. U tim olujama koje su lađu islama prepuštale valovima paganstva, jedino pouzdano i čvrsto sidro je bilo sidro tvoga zadovoljstva. U tim strašnim olujama koje su uslijedile nakon poslanikovog preseljenja, kada su ljudi istinu bacili pod noge, okrenuli leđa Kabi, odgurnuli poslanika u ćošak nemara, kada im se hrđa navukla na srca, a šeitan se smjestio u njihove umove, oči i uši, put koji je vodio do tvoje kuće bio je jedini put upute, koji je na kraju ostao bez putnika. Kada je Musa Islama na početku imao učestali susrete sa gospodarom i kada se Samiri naslonio na mimber vjerovjesničke upute i Alijevskog vilajeta, jedino stablo na kojem se manifestovala božanska svjetlost bila je tvoja kuća. Tvoje zadovoljstvo je bilo Islam, a tvoja srdžba nevjerstvo. Da je uzavrela rijeka Islama tekla svojim putem, a ne besplodnom zemljom Božije srdžbe, tvoj boravak na Dunjalku nakon poslanikovog preseljenja ne bi bio tako kratak. Ono što je slomilo tebe, moju mladu suprugu, jeste nestanak svjetlosti nakon preseljenja Božijeg poslanika. A ono što je tebe, milostivu majku moje male djece, odvelo u smrtnu postelju, bilo je samo srce. Stanovnici nebesa i zemlje su svjedoci da ti poslije poslanika nisi jela ništa osim krvi svoga srca. O Zehra, ovo je tek početak naše tragedije. Ovo sam ja koji sam tvoju glavu uzeo u svoje krilo, a poslije tebe neću spustiti nigdje osim na jastuk tuge. I neću naći nekoga kome bih povjerio svoje tajne, osim kufskih palmi. Ovo je Hasan koji je stavio svoju glavu na tvoje grudi, a njegov srce parajući plač oduzeo nam je mir. Jednoga dana će se krv srca njegova života putem otrova izdaje prosuti u lavor usamljenosti.
Ovo je Husein čiji vapaji zatresaju srca Allahovih melika. On samo što nije sada ispustio svoju nježnu dušicu i spojio je sa tvojom. On će jednog dana umjesto odziva na njegov poziv čuti zvuk zveckane sablji, a umjesto slijedjenja doživjet će i vidjeti bodeže, koplja i strijele. Ovo je Zejneb koja je pala na tvoje noge i svakog trena poput svijeće postaje sve manja i manja. Zar ne zna da treba poput leptira izgorjeti pored nekolike svijeće, a pritom ne uzdahnuti? Zaklinjem te Fatiminim gospodarom da ustaneš i kažeš Umu Kulsum da ako me voli, neka na tren prestane plakati, jer ja ne znam da li je bolnija tvoja tuga ili Umu Kulsumin plač. Ne znam šta će jedna mala djevojčica koja je ovako uznemirena u Fatiminoj tragediji uraditi sa tragedijom Ašure. Ovi tek stasali cvjetovi koji sada ovako trgaju svoju odjeću doživjeli su tek nekoliko dana iz perioda jeseni tvoga života. Života koji ukupno nije imao više od jednog godišnjeg doba. Doba jeseni. Ti si prije dolaska u moju kuću bila majka svome ocu, a nakon toga sudrug u svim mojim bolima. Ja, koji u životu nisam od tebe doživio ništa osim ljubaznosti i vjernosti, upućujem molbu gospodaru da i tvoje srce bude zadovoljno sa mnom. Fatima dušo, ono što sam ja izgubio, bio je dio poslanikovog tijela. Tvoje prisustvo je bio mehlem na rani gubitka Božijeg poslanika. Ali gdje da ja sada odnesem svu ovu usamljenost? Hvala. Hvala.